sam, ali prvi kad sam došla oduševljena sam. Hrana. Super, super, super. Sve za pohvalu. Pa evo, prijatelji su me doveli prvi put, bili smo u blizini pa kao idemo vidjeti kravice. Nisam nikad bio odlično toplije nego što sam mislio da će biti. Taman je ono osvježavajuće, a nije prehladno. Pa ne znam sad nešto posebno, ali svakako se isplati doći vidjeti. Ono, predivno je, kao što možete vidjeti. Prvi dojam je pozitivnije, nijansu pozitivnije što sam mislio. Jer inače ja znam da reklame inače uvijek govore više, odnosno manje se vidi, nešto je, kako bi rekao, manje se očekuje, možda nešto se na reklami vidi, ali je reklama bez daljnjeg radi svoj cilj, uradila svoj cilj. Pa evo, do sada, kroz moj kontakt sa turistima sam vidjela stvarno da su svi zadovoljni, da su posebno oduševljeni kako su ljudi ovdje ljubazni i voljni pomoći, tako da mi je drago da je tako i svaki put ja njima uvijek kažem da su ovdje dobrodošli i da mogu kad god žele doći ovdje. Ljubuški je grad, relativno mal grad, ali ima puno toga za ponuditi. Svake godine u biti sve više programa imamo ponuditi turistima. Prije su dolazili samo na jedan dan, u biti samo radi kravice, ali mogu sigurno reći da se zadržavaju ove godine i više dana, a sigurna sam da će i kroz sljedeće godine ostavati tu duže da vide sve što ovaj grad nudi.